Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Još vam mnogo imam kazati, ali sada ne možete nositi. No kada dođe On, Duh istine, upućivat će vas u svu istinu, jer neće govoriti sam od sebe, nego će govoriti što čuje i navješćivat će vam ono što dolazi. On će mene proslavljati, jer će od mojega uzimati i navješćivati vama. Sve što ima Otac, moje je. Zbog toga vam rekoh, od mojega uzima i navješćivat će vama. Hvala Isus i Marija, draga braćo i sestre. Sigurno ste čuli za građevinske pothvate velikih razmjera koji su pošli po zlu. Mnoge velike zgrade počele su se graditi ili neki drugi objekti i nakon nekog vremena počeli su tonuti. Zemlja ispod njih bila je premeka. Projekt nije bio dobro isplaniran i sve je krenulo ukrivo. Vjerojatno najpoznatija takva građevina je toranj u Pizi. Isus nam u današnjem evanđelju govori o riječi Božjoj koja je nepodnošljiva, koja je teška. Kaže svojim učenicima: mnogo toga vam još imam za reći, ali vi ne možete nositi. Ne možete nositi bez Duha Svetoga. Brate i sestro, i tebi i meni potreban je Duh Sveti da bismo mogli primiti Isusovu riječ, da bismo je mogli u životu nositi i nju svjedočiti. Mnogi kršćani žele samo znati i to znanje može itekako biti opasno. Vidio sam to u mnogim primjerima. Kršćanin koji samo želi znati, a koji ne moli, koji se ne zna poniziti, koji ne zna tražiti milost Duha Svetoga. I sam vidim kolika je to velika napast, koliko je lakše znati i vjerovati da ti je znanje snaga. Ali znanje nam ne smije biti snaga. Znanje nam ne smije biti oslonac, nego uvijek samo milost Duha Svetoga. Jedan svetac istočne crkve, sveti Serafim Sarovski, rekao je da je cilj života svakoga kršćanina primanje Duha Svetoga. Jer Duh Sveti, kako Isus kaže u današnjem evanđelju, upućuje u svu istinu. Uputiti, riječ je koja znači dovesti na put, u svu istinu. A tko je put, tko je istina, tko je život? To je Isus Krist. Duh Sveti je onaj koji nam pomaže da idemo pravim putem, da upoznamo istinu i da po tome dobijemo život u Kristu. Stoga, brate i sestro, znaj biti osoba koja će pasti na koljena, koja će moliti milost Duha Svetoga. Znaj biti osoba, znaj biti kršćanin, koji će prepoznati u svome životu potrebu za vodstvom Duha Svetoga. I tek tada, kada se potpuno predaš njemu i njegovu vodstvu, uvidjet ćeš da je Kristo jaram uistinu sladak i da je njegovo breme lako.